Ovo je granični prelaz Šehni Medika na ukrajinsko-poljskoj granici. Podaci Ujedinjenih nacija pokazuju da je veliki broj ukrajinskih izbjeglica, uglavnom žena i djece, pobjegao u Poljsku nakon ruske invazije. Mnogi su proveli po nekoliko dana na granici. Naravno, vrlo je teško. Ne znam šta drugo da vam kažem. Nismo imali izbora. Moramo spasiti djecu. Od samog početka agresije aktivisti za zaštitu ljudskih prava upozoravaju izbjeglice da mogu biti žrtve trgovine ljudima. Rizik je uvećan jer se žene koje pređu granicu sa djecom nađu u vrlo delikatnoj situaciji iz ekonomskog i psihološkog aspekta. Mnogo je lakše manipulirati ljudima u takvom stanju. Anisova kaže da trgovina ljudima uključuje i seksualnu eksploataciju i nasilje. Poljska policija kaže da je već zabilježila 2 slučaja silovanja izbjeglica, dok volonteri izbjeglice informišu o postojećim rizicima. Vidjeli smo muškarce koji fotografišu žene i adolescentne djevojčice. Odmah nam je bilo jasno da trgovina ljudima stoji iza toga. Jedna žena iz Kijeva tražila je posao u Lvivu. Našla je ponudu u oglasima, stupila u kontakt sa poslodavcem koji joj je ponudio posao da čuva 15-godišnjeg dječaka. Opis posla je uključivao i seksualne usluge. Izbjeglice su također izložene riziku od zloupotrebe na poslu, na primjer, ponude im besplatan smještaj i onda kada izbjeglice stignu ispostavi se da uopšte nije besplatan. Aktivisti za zaštitu ljudskih prava ističu da su ovakvi postupci protuzakoniti. Ako radite, onda treba i da budete plaćeni, to je vrlo bitno. Šta više, ako treba da radite gdje i živite, kao na primjer u nekom hotelu ili na farmi, to je znak da se potencijalno možete naći u vrlo ranjivoj situaciji. Većina ukrajinskih izbjeglica su djeca koja u nekim slučajevima prelaze granicu bez roditelja i bez dokumenata. Postoji veliki rizik da oni dođu u opasnost. Nestanak djece je rupa u sistemu zaštite, a to je upravo ono što privlači trgovce ljudima. Organizacija Missing Children Europe ili Nestala djeca Europe traže da izbjeglice nestalu djecu odmah prijave na njihov hotline. Oni upozoravaju i odrasta da budu jako pažljivi i da vlasti obavijeste ako vide dijete kako luta samo. Također savjetuju žene kako da ne postanu žrtve trgovine ljudima. Tražite legitimaciju i vidite da li imaju automobile organizacije za koju kažu da rade. Vidite da li imaju na granici šator sa imenom organizacije. To znači da su sigurna organizacija. Eksperti također savjetuju izbjeglice da telefonom uslikaju važne dokumente, da ostanu u grupama i da imaju broj telefona policije u zemlji u kojoj uđu. Bitno je imati i kontakt volontera i humanitarnih organizacija. Bitno je ostati u kontaktu sa rodbinom i bliskim prijateljima, tako da što više ljudi zna na kojoj se lokaciji nalazite u izbjeglištvu.